Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u redakciji Bujice, gdje je vrlo živo, jer svega su dva dana do parlamentarnih izbora, do izbora za Hrvatski državni sabor. I kada se krenulo ovu kratku kampanju, započeli smo analitičkim nastupom uglednog komentatora, publicista, senior novinarskog kolege, voditelja emisije Pres klub i Hrvatske povijesne istine za jedan televiziji, gospodina Tihomira Dujmovića. Tako ćemo i završiti. Gospodine Dujmoviću, dobra vam večer. Hvala vam lijepa na odazivu. Poštovane, dobar večer i vama i hvala na pozivu. Ovo je vrlo ozbiljna situacija, vrlo su ozbiljni izbori. Za dva dana imat ćete priliku svi vi, i koji ste već odlučili i oni koji možda još nisu, ne gunđati u četvrtak, nego u srijedu uzeti olovku u ruku i zaokružiti one koji imaju šanse prije svega ući u Hrvatski državni sabor i za koje procjenjujete da će zastupati vaša stajališta, bez obzira radilo se o desnim političkim stajalištima, a publika Bujice je pretežito takva, ili lijevim, a to su oni koji poskrivečki gledaju Bujicu, a govore da ne gledaju, iako znaju sve o čemu govorimo, i naravno oni prijetvorni, takozvani centristički, a zapravo briselski, ljevojugoslavenski, koji su ovu kratku kampanju pretvorili u takozvani reality show Valtera i Plenki Muna. No dobro, o tome i kao nekim snimkama malo kasnije. Na početku, čovjek koji bi mogao učiniti drukčijom hrvatsku politiku, poštenijom, pravednijom i hrvatskijom, suverenističkijom, je Mario Radić, koji je svoj predizborni krug završio tako što je eto sa rijeke Drave u Osijeku sa prijateljima i koalicijskim partnerima došao među svoje ljude. Zabilježile su to kamere Slavonske televizije i naš kolega Robert Remenarić, koji je tamo bio sa neumornim Igorom Petrovićem. Svake stope ovog kraja i narodi običaja prepoznat ljepotu tvoju, što probudi ljubav moju. Kad sam s tobom, srce moje puca jače, veliko je. Gospodine Dujmoviću, neformalni kandidat ljevice Milanović uz pjesme koje su se, unatoč sjajnom glazbeniku kojeg cijenim, Juri Stubliću, i radi pjesme Dom i nekih drugih, ali Bili cvitak, ali neke su se pjesme izvodile. Milanović je vjerojatno za Juru Stublića prvi put čuo na sletovima u Beogradu. To je jedna vrsta kampanje. Druga vrsta je ona Plenkovića, gdje se prenemaganjem dođe do isto tako kvalitetne strane glazbe, ali samo jedan ozbiljan kandidat u kampanji, koji nije premijerski, ali je nositelj liste u četvrtoj izbornoj jedinici, kao i svi drugi iz Domovinskog pokreta, koriste autentičnu hrvatsku glazbu i time još sa tamburašima, sa Dravom, sa našim rijekama, našom izvornošću, šalju jasnu poruku biračima, to smo mi.
Da, gledao sam ovaj spot i zapravo vrtim kroz glavu. Ako je nešto ova kampanja izbacila, a ljudi su gladni novih likova, relativno novih, ili ljudi s kojima se bolje upoznaju kao potencijalni političkih lidera, onda je svakako izbacila Marija Radića. Kad pogledate ljude koji su se pojavili na listama i na političkoj sceni, na stranu sad, što je on već godinu dana na toj sceni, ali ako je nešto ga baš izbacilo u prvi plan, onda je to ova kampanja. I ja mislim da Radić postaje jedan od lidera hrvatske političke scene. Ta će slika i scena doći, ja pratim to 30 godina, od prvih dana, od 89. Tako da znam što govorim. Neko ko se tako pojavi, pred njim je nesumnjivo liderska budućnost. Sad vidit ćemo kako će izgledati Milanović i njegove Rijeke pravde. Mislim, to je jedan onako, mislim da će se pokazati kao neuspješan trik. Milanovićev problem je u tome što je njegova razorna kritika Plenkovića više manje točna. I on je penicilin, oni nemaju lijek za njega. Međutim, sve drugo kod njega je suspektno. Njegova prošlost je suspektna. Sve što pamtimo o njemu, nažalost, najgore je. Nitko drugi nije radio što je radio on. Nitko nije slao specijalce da se s njima postavljaju ćirilične ploče. Nitko nije slao policiju na invalide i tako dalje. Niko nije štitio Perkovića i Mustača. Dakle, more stvari. Nitko nije osigurao predstečajne nagodbe. Kolakušić je o tome govorio ovoga mjesecima. Najveća pljačka u Hrvatskoj. Veća od svake pretvorbe. Dakle, Milanović jednostavno kao lider iza sebe ima jezivu prošlost i u tom kontekstu nema budućnosti. One sekunde kad se Most izblendao kao stranka koja ide sa ljevicom. One sekunde kad je Raspudić to probao uviti u priču idemo u koaliciju bez ideologije. I one sekunde kad je Grmoja prevalio preko Usana pa mogli bi progutati SDP, bilo je jasno da je na sceni ostala jedna jedina stranka koja može napraviti promjenu realnu u Hrvatskoj, to je Domovinski pokret. Sam, nažalost, jer je Most potpuno nesposoban. Zapravo, oni uopće nemaju svijesti kakvu štetu smo napravili Hrvatskoj parlamentarnom životu, jer da su išli zajedno sa DP-om, oni su trebali biti novi, zdravi HDZ. Ali oni nisu dorasli tome. Provincijalna pamet je tamo prevelika i prejaka. Sve se gleda na razini 1-2 mandata i nešto novaca kao saborski zastupnik, bez ikakve širine. Kad su se oni izblendali u lijevo, sve je palo na DP. I onda je krenio napad i s lijevog i s desnog prema DP-u. S ljevice sa poznatom retorikom koju pratimo već 25 godina, a sa desnice podlo, nisko i naravno lažno da je DP tajni igrač Milanović. Ja na početku emisije moram reći, gledajte, Ivan Penava je čovjek čijeg je šogora zapravo ubila Milanovićeva policija, zapravo, kod postavljanja ćiriličnih ploča. Dakle, potpuno je nemoguće da čovjek koji ima takav obiteljski problem s Milanovićem odvede stranku u koaliciju s njim. Kom to nije jasno, taj ništa ne razumije. Da se radi o nekom drugom lideru DP-a, onaj ko odvede DP u lijevo, taj će imati tretman izdajice te stranke. Dakle, to je potpuno nezamislivo. Dogovor ideološki je još nezamisliviji. Kako je moguće pomiriti, dogovoriti nešto što se ne može pomiriti 10 godina? Ne mogu se dogovoriti oko elementarnih stvari. Dakle, na DP-u je ostalo apsolutno sve. Ono što je važno noć prije izbora, šutnje, dakle izbora, ljudima posvijestiti je da postoji niz graničnih mandata iz stotinu razloga i samo jaki DP sa puno mandata može prisiliti Plenkovića da promijeni tu sumanutu luđačku ideju da mora ići sa Stanimirovićem pod svaku cijenu. Njega ništa na to ne može presiliti osim respektabilni broj mandata DP-a, onda nema izbora. Onda vi možete staviti knjigu na stol i reći čekajte, bez ovoga, ovoga, ovoga i ovoga. Ako će DP imati mali broj mandata, nemoguće je promijeniti. Imaćemo istu priču. 40 srpskih centara, nove knjige o krajini, Hrvatsku kao dio srpskog sveta i ljudi to moraju shvatiti. Jedini, u ovom trenutku, nitko drugi, nijedna druga stranka ne može promijeniti. Sve ankete govore da HDZ će dobiti najviše glasova. Jedini trenutak koji može promijeniti je jaki DP sa puno mandata koji može Plenkovića prisiliti, nažalost prisiliti. Uopće je tragično da u tim kategorijama moramo razgovarati, ali moramo, takva su vremena. Sve drugo nas vodi ili u ludila Rijeke pravdi, ako, ne znam, SDP dobije 50 mandata, onda će to biti jugoslavenski teror na entu,
Ako ovoga HDZ dobije preko 60 mandata, imat ćemo reprizu ove 4 godine, pojačanu još sa novim perverzijama srpskog sveta. Sa kolegom Dujmovićem slaže se jedan od ponajboljih hrvatskih novinarskih kolumnista, ugledni profesor, intelektualac iz Osijeka, gospodin Ivica Šola, koji je u svojoj kolumni za Slobodnu Dalmaciju podržao Marija Radića. Zapravo je napravio ono što rade novinari svugdje u svijetu, u onom demokratskom svijetu, gdje ne foliraju i ne glume ja sam ovdje, ja sam ondje, nego sukladno svoje savjesti se svrstaju. Netko je u Americi, već smo rekli, za republikance, netko drugi je za demokrate, slično je u Velikom Britaniji. I svugdje, osim kod nas, gdje su svi nekako s figama u džepu, ali ne kolega Dujmović, ne i gospodin Ivica Šola. Pa ćemo sad čuti dio njegove kolumne u kojoj je bezrezervno podržao Marija Radića, kandidata broj 1 i nositelja liste Domovinskog pokreta u 4. jedinici, to je lista broj 5. Ivica Šola. Evo mog izlaska iz ormara. Rijeke brojki. Imam više od 2 milijarde argumenata zašto ću na ovim izborima stati uz Marija Radića i Domovinski pokret. Šteta što je u ovoj kampanji bilo premalo gospodarskih tema. Ljevica se fura na neki humanizam, na nekakve rijeke pravde u kojima je Jura Stublični krivni dužan zamijenio Marksa, Staljina i Tita u jednom. Ljevica koja ništa ne stvara, koja živi od izvanjskih ili domaćih aktivističkih subvencija. Ljudi koji u životu izvan politike i političkog aktivizma nikada ništa nisu radili. Pogledajte samo na što Zagreb sliči. Desnica pak, razasuta u tisuće stranaka i strančica, uglavnom igra, zašto ne, na kartu domoljublja i rušenja HDZ-a. Rušenje nije program, dolazi on s ljevice ili desnice. No, sve je legitimno u političkoj utakmici. No to ništa neće promijeniti. Opet će se nastaviti sve po starom, ako se natječu tko je veći domoljub, humanist, a Hrvatska je već sada, bez milostinje iz Brisela, de facto zemlja u recesiji, a da kihne turizam, da pukne neka migrantska bomba na rivi, bolje ni ne pomišljati, gotovi smo. Iako nam više novca u Hrvatsku donose iseljeni Hrvati, koji su takvi humanisti i domoljubi potjerali, nego sam turizam. A ne daju im u Sabor jer je njihovo mjesto rezervirano za koalicijskog partnera HDZ-a, parazita Pupovca. Hrvatskoj su zato potrebne žurne promjene u upravljanju državom i društvom. Jedna od specifičnosti, posebno Švicarske, i tajna njezina uspjeha jesu poduzetnici koji su ušli u politiku od općina preko kantona sve do federalne vlasti. Oni uglavnom volontirajući svoje poduzetničko upravljačko iskustvo prenose na političko upravljanje i daju politici svježu krv i ideje, jer su u svakodnevnom kontaktu s tržištem i stvarnošću i ne zanimaju ih rijeke pravde, već rijeke brojki. Tu promjenu vidim u Mariju Radiću i Domovinskom pokretu. Zato imam argumente koje mogu iznijeti u brojkama i slovima. Radiću, vukovarskom branitelju, svjetonazorski jasnom i uspješnom poslovnom čovjeku kao i Čipi u Splitu, samo idiot može osporiti domoljublje. Budući da na toj humanoj i progresivnoj ljevici s rijekama pravde uvijek kažu kako se domoljublje pokazuje plaćanjem poreza, evo kako i pod tim vidom izgleda Radićevo domoljublje, koje nisu rijeke pravde, već konkretne rijeke brojki. Što se tiče ovih političara koji idu na sindrom Djeda Mraza, koji bi dijelili ono što brojni Radići uplaćuju, svatko tko vjeruje da se uz veću intervenciju države i uz recepte koji su u krajnjoj liniji socijalističke naravi može postići veće blagostanje i više posla, grdno se vara. Ovo je samo dio iz nove kolumne. Gospodine Dujmović, evo, na sličan način razmišlja i vaš kolega Šola. Da, da, pa Radić se pokazao da pravo to je, uvjetno govoreći, novo lice koje se izbacilo na ovim izborima, on objedinjuje nešto što nitko ne objedinjuje. Dakle, vi imate recimo Čipu koji je apsolutni heroj Domovinskog rata, ali nema ovu poslovnu dimenziju koju Radić ima. Radić je bio u Vukovaru, borio se u Vukovaru, obitelj mu je žrtva srpske agresije. Dakle, ima cijelu ovu ratnu dimenziju. Plenković i Milanović nemaju pojma o tome.
povrh toga ima tu poslovnu dimenziju. Dakle, to je onaj savršeni spoj zapravo Domoljuba, ratnika, dragovoljca i čovjeka koji se kasnije bavi poduzetništvom, ne sjedi kao Benčićka i ekipa iz Možemo na grbači državi i sišaju novce, nego je ušao u priču koja je zvjerinjak, tržište, gospodarstvo je nešto gdje nikad ne znate kako ćete završiti. Dakle, čovjek ima petlje u poslu, imao je petlje u ratu. Neupitan je Domoljub, razumije gospodarstvo, razumije, dakle, ne živi u prošlosti. Nisam vidio na sceni neko novo lice, ma ni staro, koji objedinjuje te dvije komponente. Komponente, ali neke druge ideologije, objedinjuje Josip Manolić, koji je danas otišao pred sud Svevišnjeg. I koliko će faliti, recimo, Joža Manolić Zoranu Milanoviću? Sjećamo se, zadnji put mu je došao kao čestitar u stožer. Sad je Rijeka pravde zapravo ostala bez jedne krupne ribe, jednog starog, teškog soma koji je izdahnuo. Joža Manolić je čovjek koji je permanentno osoba A u HDZ-u ispod žita i iznad žita, jedan od osnivača HDZ-a, čovjek koji je bio ključan u ključnoj 2000-toj, čvrsto je stao protiv Pašalića, lomeći HDZ tada. Tad je HDZ slomljen, ovo kasnije je zapravo bio samo igrokaz. Neće mu puno faliti jer je još živahan Stipe Mesić. Prema tome, savjet i Stipe Mesića, čovjeka kojega je prvi zagrlio i poljubio kad je postao predsjednik države, iz čega su pametni mogli iščitati jako puno toga, još je tu. Vrlo je svjež, prema tome Milanoviću neće i Budo Lončar nije daleko. Dakle, on još ima dva seniora velika koji će biti... Bdjeti nad njim. Apsolutno. Šaptači. Šaptači. Nećemo reći šaptači, čemu. Šaptači. No dobro. Ono što je također pokušalo na neki način obilježiti kraj ove kampanje, to su snimke Nacionala, gdje je snimljen Andrej Plenković kako vrlo ružno govori o Ivanu Penavi. Isto tako bilo je tu pregršt nekih drugih snimaka koje su odredile jedan tip birača, ali o kojem je Plenković to onako malo oholo govorio, ali sa samo sažaljenjem. Nisu to bitno drukčije snimke od onih Fred Matićevskih i Prijedor Glavaševićevskih Busovača zdravo, ali Bujica ima dobru arhivu. Inače, imamo mi i mnoge snimke koje ćemo neke nove u budućnosti u našim emisijama objavljivati. Mnogima se neće svidjeti, vrlo su autentične. No dobro, za sada ćemo se samo prisjetiti kako je taj isti Andrej Plenković govorio lijepo o Ivanu Penavi, a isto tako kako je taj Milanović govorio protiv Penave i kolone sjećanja, kako su recimo Ostoja Ranković ekipa govorili za ljude koje su zatukli, njihovi milicajci, to samo milicajci, da je kriva rakija. Usporedit ćemo ono što je objavio Nacional s onim što su govorili ranije. Penava je jedan mladi, agilan, angažiran čovjek, bez ikakvih repova. Smatram da ima dobar tim oko sebe. Što je Vukovar? To su njegovi stanovnici koji su izlazili na izbore. Birali su dva navrata gradonačelnika iz redova SDP-a. Dakle, ne mogu pobjeći od toga. Ja sam bio predsjednik SDP-a i vlada je bila pretežno sastavljena od SDP-ovih ministara. Taj čovjek je bio u zarobljeniku u logorima u Srbiji. Penava nije, koliko znam, ili kako se već zove, Penava.
i gdje nastavljaju sa mržnjom i govorom kako smo čuli i jučer od Ivana Penave. On će se obračunavati sa Plenkovićem i na ovom mimohodu na dan pada Vukovara, koji će HDZ opet pretvoriti u, da ne kažem, kakav pir. Tu konkretno mislim na Domovinski pokret i sve njegove frakcije. Tako da tamo naprosto nema mjesta za pristojne ljude. Tu je srce ovoga problema. Da li im je spora neko ko je predsjednik vlade koji kaže da ići ću u koaliciju sa nacionalnim manjinama s kojima sam surađivao protekli mandat? A što se tiče vašeg pitanja, bi li opet napravio isto? Pa da, isto. Krv je pala zbog rakije. Isto, mislim, po noći, u podne, sasvim sve jedno. To znači, Pajčić je imao 2,7 alkohola i sam je pao na pod. Eto, drage Hrvatice i poštovani Hrvati, čuli ste nositelja liste Rijeka pravde Ostoju Rankovića, kako je Pajčić sam pao na pot i kako je krv pala radi rakije. Čuli ste Andreja Plenkovića koji je više puta dolazio u Bujicu i hvalio Ivana Penavu. Sad ste ga čuli kako ga ogovara. Zapravo rekao je nešto što su nekad kao zamjerili Škori. Nećemo, može HDZ, ne može Plenković. Sada kaže Plenković ne može Penava, iako ga je prije toga hvalio da je baš super, a Milanović vrijeđa kolonu sjećanja, kaže da je to bal. Ja ću reći da je Brezovica i Kumrovec, da su to balovi vampira. On je to htio reći za kolonu sjećanja, kao što je govorio i za ploču Hosova Senovcu da je treba baciti u smeće, u čemu se isto kao oko kolone sjećanja slaže i sa Dodikom i sa Vučićem. To je Zoran Milanović. Međutim, ono što je ovdje najzanimljivije, to je da ljudi zaboravljaju, ali kamera ovo sve itekako i naša arhiva sprema. Pamti. I pamti i ne mogu lagati narod. Njih dvojica su zapravo isti, potpuno isti, i da oni promijene mišljenje, netko je nešto rekao sa 18, 17 radio gluposti, da. Pa onda sa 50, da ne govorimo sad o Komšiću, pa nije pubertetlija Milanović doveo Komšića u Bosni na vlast. Njih dvoje su potpuno isti i te dvije politike su suštinski potpuno iste. Pogledajte kulturu. Pa vi nemate između politike Andreje Zlatar i politike gospođe Koržinek apsolutno nikakve razlike. To je copy-paste. To je isto. To podmetete kopiju, dobijete isti ljudi, iste predstave, isti filmovi, iste vrijednosti, isti prijezir prema tradicionalnim vrijednostima i potpuno sve isto. Zlatarica nije imala sreće mahati sa petokrakom u Rijeci, a inače bi, a gospođa Koržinek si je to priuštila. Dakle, potpuno ista priča. Milanović je, kako bih rekao, Milanović je ne tema. O Milanoviću i onome što on nudi iz ove perspektive desnice ili desnog centra, mislim da tu nije moguće uopće bilo o čemu razgovarati. Ono što je naš problem i ono što je problem desnice je Andrej Plenković, koji je danas pročitao Nacional i ovaj snimljeni govor, taj se vjerojatno prenerazio. Dakle, uglađeni gospodin koji govori nekoliko jezika, koji šeta po svjetskim dvorovima kao po Ilici, odjedanput počne govoriti za Nina Raspudića da je izrod, za Mostovca i za DP da su kreteni, budale, glupani. Dakle, vi vidite jednu prijetvornost koja je nevjerojatna, jednu dvoličnost kakvu još niste vidjeli. Kad je neko čuo Plenkovića da govori za neko da je izrod? I to on koji će tvrditi za Milanovića da je divljak, da je uličar, a kakav je ovo govor? Pa kako možete sa bilo kog reći da je izrod? Osim toga, gospodine Dujmoviću, ovdje smo čuli u tim snimkama Nacionala da on optužuje Domovinski pokret koji tada nije postojao i Ivana Penavu koji je tada bio za Kolindu, ja sam bio za Škoru, da je doveo Milanovića na vlast. Što to znači? Da je HDZ zajedno s Plenkovićem zapravo potkopavao Kolindu pa da je tako doveden Milanović na vlast. Jer on ovdje napadajući Penavu govori doveli su na vlast Milanovića. Pa Bože moj, on je s Antom Deurom bio na Vukovarskom vodotornju i Kolinda je tamo puštala suze. On je bio za Kolindu. Jedino ako HDZ i Plenković nisu
potkopavali Kolindu pa su onda Milanovića doveli na vlast. Ne, jesu, ali on tako vješto petlja. On tako, on ali ovo je nevješto, pa nije penala bilo za Škoru, nego je bilo za Kolindu. Ali ta priča da je netko drugi srušio Kolindu. Kolinda nije mogla proći, to sam već govorio kod vas i u svojoj emisiji. Kolinda je žena koja je zagovarala opciju koja je bila američka. To je priča o tri mora. Angela Merkel je žena koja je prezirala tri mora, a Andrej Plenković kao čovjek Angele Merkel je po defaultu prezirao tri mora kao i Kolindu. Zoran Milanović u trenutku tih izbora je idealan za Plenkovića. Idealan. Apsolutno idealan. Prvo ima neku protutežu koja je tobože protuteža. Ima potpuno istu politiku prema Rusiji tada. Pa nisam ja poslao ministra vanjskih poslova nego Plenković da recitira ovome Putinovu Lavrovu. Dakle, ta idila sa... Pa nismo mi LNG sagradili prošle godine zato jer se on to sjetio. 5 godina nas Trump moli, M-O-L-I. U Poljskoj je trknuo Kolindu, pričala mi je predsjednik, trknuo je, rekao kako se zove ono mjesto, K-K-K, kad ćete više to sagraditi? Jer je Angela Merkel rekla ne. Ali on tako savršeno manipulira. On gleda u oči, ljudi ništa ne znaju, niko ništa ne prati, nije im to posao. Svi su zaboravili to. Kolinda nije mogla pobijediti iz upravo njegove perspektive, jer je zagovarala vrijednosti koje nisu bile vrijednosti na kojima je počivala njegova karijera u Briselu. To što se kasnije spetljalo ili nije spetljalo je sasvim 15. stvar. Kolinda i kad je bila predsjednica nije imala nikakvu njegovu podršku. Nikakvu. Sva njezina putovanja, obilazila je cijeli svijet, vodila je ministre, dogovorila je 500 poslova, nikad nijedan nije realiziran, svaki put je on to stavio storno, jer je to značilo moguće širenje Amerike i američke priče. LNG, nismo ga dobili 5 godina, ali ljudima možete prodavati bilo što, niko ništa ne pamti. Prema tome, ta priča da je neko drugi srušio, doveo Milanovića, to je neki narativ koji se u ovoj nepismenoj medijskoj priči u kojoj se njega ništa ne pita, vrti non stop. Zato postoji Bujica i zato ste vidjeli ove priloge. Zato ćete i sada vidjeti, a onda se uključujemo na kazališni trg u Zagrebu, vidjet ćete kako je, recimo, Stipo Mlinarić-Čipe, kojeg je također pohvalio gospodin Ivica Šola u Slobodnoj Dalmaciji, podržao jednog od favorita ovih izbora, nositelja 6. jedinice Domovinskog pokreta i koalicijskih partnera, Igora Peternela, i tim povodom je evo i Čipe iz 10. kao brat uz brata, Hrvat uz Hrvata, podržao Peternela. Da čujemo Čipu, pa idemo čuti što o tome kaže i o svemu ostalome dr. Igor Peternel. Dragi moji susjedi, dragi moji Hercegovci, Dalmatinci, Slavonci, Zagrepčani koji živite u 6. izbornoj jedinici, izađite 17.4. na izbore, podržite Domovinski pokret, podržite Igora Peternela, idemo pobijediti, idemo maknuti ovu korumpiranu i izdajničku vlast koja je u koaliciji sa SDSS-om i idemo biti brana ovim rijekama pravde, jer Domovinski pokret je jedina brana i od rijeke pravde i Zorana Milanovića, ali i od Andreja Plenkovića i SDSS-a. Molim vas, izađite na izbore, podržite Domovinski pokret, podržite Igora Peternela. Idemo sad do kazališnog trga kojeg namjerno tako zovem, jer to je kazališni trg i tamo nas čeka gospodin Igor Peternel, nositelj liste Domovinskog pokreta, broj 1 i favorit liste broj 5 u 6. izbornoj jedinici. Gospodine Peternel, dobra vam večer, hvala vam lijepa što ste se javili u Bujicu. Još su 2 dana do izbora, jučer ste bili na Jarunu, dijelili ste grah. Rekli su, evo ga, pobjedit će i na izborima za gradonačelnika, neće dugo biti u Saboru, posto ko Bandić dijeli grah ljudima. Riječi im se pozlatile, prvo u Sabor, pa smijeniti Tomaševića, to je vaš prirodni politički put. Kako se osjećate 2 dana prije prelaska iz Skupštine grada Zagreba u Hrvatski državni Sabor? Pa dobro večer, pozdrav svim vašim gledateljima, pozdrav vama, pozdrav gospodinu Dujmoviću. Evo tu smo na kazališnom trgu, jednostavno sređujemo dojmove od napornog dana. Kampanja je bila vrlo, vrlo naporna jer smo prošli sve
dakle unutar izborne jedinice sve što je trebalo proći. Danas smo bili započeli dan na Trgu bana Jelačića gdje smo obavili razgovore s građanima, intervjue dali, pa zatim smo išli u Trnsko, bili smo u Brezovici, završili smo posjet današnji radni dan u Zaprešiću, tako da bilo je, kažem, bilo je radno i lagano je i umor, ali i zadovoljstvo. Ono što je također važno, kraj kampanje su obilježile i snimke gdje Andrej Plenković napada Domovinski pokret, Ivana Penavu, gdje na neki način i klasificira birače, govori o krezubima, ovakvima, onakvima. Ja konkretno kod vas ne vidim baš da ste krezubi, sveučilišni ste profesor. Što biste poručili demonstriranoj zakulisnoj nekulturi Andreja Plenkovića s jedne i demonstriranoj javnoj, predkulisnoj primitivizmu i zapravo egzibicionizmu Zorana Milanovića, pokazalo se i u slučaju nekulture da su njih dvojica zapravo isti kao i glede ključnih političkih diverzija koje Hrvatsku vode unatrag. Pa vrlo su slični, zapravo je to jedna simbolika i to je upravo ono što govorimo već 4-5 godina, evo i gospodin Dujmović to govori u svojim emisijama. Dakle, to je jednostavno tako. Birači su čuli te poruke i birači će znati procijeniti, oni će znati jesu li krezubi ili nisu, jesu li maloumni ili nisu. Dakle, birači će odgovoriti i gospodinu Plenkoviću i gospodinu Milanoviću na ta poigravanja, na te pokušaje indoktrinacije, jeftinog spinanja, korištenja parapolitičkog taloga za dobivanje izbora, pokušaj dobivanja izbora. Dakle, birači će to, čuli smo danas da je napao i medije, pa to je najbizarnije. Dakle, medije možemo napasti vi i ja, gospodin Dujmović, imamo vrlo loša iskustva s njima. Međutim, Andrej Plenković je zadnji koji može napasti te mainstream soroševske medije. Pa on je bio njihov miljenik 8 godina, oni su ga 2 puta doveli na vlast prije 8 godina i prije 4 godine. Mislim, o čemu mi pričamo? On je zadnji koji može napadati te medije. To je nevjerojatna nezahvalnost uopće. Pa vidimo, svi skupa znamo, i evo, kažem, gospodin Dujmović koji je i žrtva takvog medijskog stanja, znamo što se ovdje događa. Pa pogledajte, recimo, duboko državni medij tipa je danas Index.hr prenosi uživo presicu Nikole Grmoje, kao već čovjeka koji je praktički već u koaliciji sa Milanovićem. Pa to je nevjerojatno. Pa nisu moju presicu prenosili. Nijednu nije nikad Indeks prenosio, niti ja želim da ju prenosi. Ali neka birači znaju tko je tko u ovom zoološkom vrtu. Je li vas iznenadilo, evo, za kraj to da vas potkopavaju soroševski mediji, a da ti isti soroševski mediji, globalistički i jugoslavensko-lijevi, podržavaju opcije poput Grmojnog mosta i slične? Jesu li on, kao što je Vučetić rekao za njih, je li to trojanski konj ljevice, sad se to i pokazalo, jer vi ste jedan od najnapadanijih kandidata upravo tog lijevog mainstreama. Da, ja to već godinama govorim da je to tako, ali polako sada u ovoj kampanji se potpuno izlazi iz ormara i više se maske padaju i više se čak ni ne pokušava spinati. Dakle, to je tako, kako ste vi rekli, tako je kako sam ja rekao, upravo se o tome radi. Dakle, to su mediji koji cijelo vrijeme podržavaju Most, dakle, to su Telegram, recimo, njih prati afirmativno cijelo vrijeme, a nas vrijeđaju cijelo vrijeme. Dakle, birači, nije potrebno čak niti trošiti vrijeme objašnjavati im, jer oni polako shvaćaju, dakle, o čemu se tu radi. Ovo je kampanja koja je na izgled bila slabašna jer je bilo malo tema u fokusu, međutim, ovo je kampanja koja je bila po meni izuzetno prljava, gdje se nisu rabila sredstva, gdje su se koristili ovi novi kanali poput TikToka, WhatsApp grupa da bi kolali prljavi materijali, da bi kolale laži, da bi kolale fotomontaže, da bi se, evo, i vama se naudilo prije neki dan. Dakle, to su sa montažom. Dakle, to su vrlo, vrlo ružni, vrlo ružna kampanja i nadam se da više nećemo takve gledati. Pa, ja neću bježati, ja ću im vratiti na još gori način, ali dobro, to je moje pravo kao novinara i dobrog montažera. Ono što je bitno za kraj,
dovoljno je reći, Indeks i Matija Babić podržali su Grmoju u vašoj izbornoj jedinici, a Peternela vas podržao je Stipo Mlinarić Ćipe. Ja mislim da je to dovoljna poruka. Tako je. I Velimir Bujanac. Pa to je bez daljnjega. Igore, imali bi moj glas da živim kod vas, a sve gledatelje Bujice u šestoj izbornoj jedinici pozivam da zaokruže broj 1 Igora Peternela. Da, i koristim ovu priliku da pozovem birače da svakako izađu. Nemojte nas samo deklarativno podržavati. Izađite jer ljevica će izaći. I ako vi ne izađete, ništa od toga. Hvala vam lijepo. Vratit ćemo se još na kazališni trg gdje nas čeka dr. Zlatko Hasanbegović. Vraćamo se u studio. Gospodine Dujmoviću, zanimljivo je to kako su se pojavile te neke opcije koje uzimaju mandate i zapravo žele biti protiv, recimo, SDSS-a, jesu protiv SDSS-a, a neće preći prag i uzet će ili pokušat će uzeti Domovinskom pokretu ako ih ne osvijestimo i to će otići onda opet Plenkoviću da može koalirati sa SDSS-om. Dakle, nakon što se MOST izblendao kao partner SDP-a, sve cijevi HDZ-ove, prijateljske njihove, stranke koje su im prijateljske, okrenule su se prema DP-u. I sad je to jedna haranga koju publika zapravo ne razumije. Imate niz malih stranaka za koje znate da neće ući u Sabor, ali je dovoljno da uzmu 1% ili 1,5%, kome će uzeti? Ako dolaze iz desnog spektra, uzet će DP-u. Kome će dat? Nekad će dat HDZ-u, nekad će dat SDP-u. Zavisi ko u toj izbornoj jedinici pobjeđuje. Dakle, imate niz malih stranaka. Jesu li one instruirane od HDZ-a ili se radi o neviđenoj egomaniji? Zapravo je potpuno svejedno. Činjenica je da male stranke, to birače treba upozoriti, sve male stranke koje vam se možda čine idealnima, za koje ankete sigurno ne govore istinu, ali onome u čemu u pravilu ne lažu su stranke koje ne ulaze unutra. Dakle, nemoguće je da će 5 stranaka malih s desnice ući u parlament. Tako se ne laže u anketama. Te male stranke za koje ljudi navijaju će dobiti 1 ili 2% koji mogu biti presudni da ih ne dobije Domovinski pokret i koji onda mogu biti presudni da se ne može sa Plenkovićem ravnopravno razgovarati nakon izbora. To je recimo neki apel koji bi bio ključan po meni u ovom trenutku. Apel je taj poslao i gospodin Mario Radić danas sa pres konferencije u Osijeku gdje je osim toga zahvalio i stvarnim Tuđmanovcima, to je jedan HDZ koji nije Hrvatska demokratska zajednica, nego Hrvatski domovinski zbor Franjo Tuđman, gdje su akademik Aralica, akademik Pečarić, Stjepan Tuđman, Bosiljko Mišetić, Ljerka Mintas Hodak. Dakle, stvarni i pravi i autentični suradnici doktora Andrija Hebrang, doktora Franje Tuđmana, su dali potporu Domovinskom pokretu. Zahvalio im je Mario Radić, a i upozorio na ovo o čemu govori Tihomir Dujmović. Prvo ću dati zahvalu članovima Hrvatskog domoljubnog zbora što su podržali Domovinski pokret. Više od 100 ljudi je članovi su Hrvatskog domoljubnog zbora. Nabrojat ću neke, ali evo, nek me oproste svi odmah koje neću nabrojati. Stjepan Tuđman, Bosiljko Mišetić, Ivan Aralica, Andrija Hebrang, Ljerka Mintas Hodak, Željko Olujić. Dali su, znači, podršku Domovinskom pokretu neupitnu. Mislim da su to ljudi koji shvaćaju trenutak koji se Hrvatska nalazi. Hrvatska je u ovom trenutku financijsko uporište srpskog sveta. Od 40 centara, od knjiga, od raznih udruga. I mi mislimo da je to neprihvatljivo. A to je sve po nalogu, naravno, glavnog financijera, a to je Andrej Plenković. Da bi se dogodio veliki povratak Hrvata, mislimo da je glavna prepreka velikog povratka Hrvata u domovinu iz Irske, Njemačke, Latinske Amerike su i Plenković i Milanović. I prvenstveno to mislim zato što to su ljudi koji su tolike godine na vlasti, nikad nisu pokazali nikakvu namjeru da se bilo kako aktivno uključe u povratak svih tih ljudi. Mogu oni pričati sa što god hoće, mi nemamo ni ministarstvo useljeništva, nemamo ništa. Domovinski pokret kad dođe vlast će osnovati ministarstvo useljeništva, ali mi moramo te ljude vratiti. Domovinski pokret je jedina brana i globalizmu i srpskom svetu. Ujedno smo mi garancija da će biti ukidanje Istanbulske konvencije i jača zaštita ženskih prava. Dao bi poruku biračima da sve ove manje stranke i MOST i ove sve druge koje su nastale iz krila Domovinskog pokreta
po svim anketama, znači po svim relevantnim anketama, to su stranke koje neće preći prag. Znači, birači moraju znati, kad gaju glas tim ljudima, to su dobri ljudi, neki su, mada za MOST više ne znam šta bi rekao, jer evo, treći put nisu prihvatili zajedništvo i ne žele uopće da napravimo jedan blok koji bi mogao primijeniti Hrvatsku. Više nisam siguran koja je prava rečenica za njih. Da li su stvarno toliko naivni ili ipak su u službi nekog drugog. Da je glas za sve te stranke, će biti bačen glas. Ali ne bačen na način da će biti bačen u smeće. To će biti glas ili za Pupovca ili za SDP. Samo ću još dodati do jučerašnje što sam rekao tezu, da se nas gura u izbor između Tita, druga Tita i Draže Mihajlovića. Druga Tita, znači Rijeke pravde, koje su apologeti toga. Još uvijek ne mogu vjerati da postoje apologeti Josipa Broza, ali postoje, naravno. To su manje više snalazi u Rijekama pravde i Možemo. S druge strane, taj ko drži za koalicijskog partnera okupacijskog gradonačelnika Vukovara Vojislava Stanimirovića, koji je dobio i orden četničkog pokreta, to je apologet Draže Mihajlovića. Mi između ta dva izbora, naš izbor je dr. Franjo Tuđman. Mi nećemo izdati naše birače, jer za razliku od nekih koji su zavjete davali kod javnog bilježnika, naš zavjet je dan krvlju naših bližnjih i naših suboraca. I mi taj zavjet ne možemo i nećemo izdati. Sve te stranke su imale priliku, i HDZ, i SDP, i MOS, imale priliku da pokažu što znaju na sceni. Vidimo kako se iskoristi priliku. Domovinski pokret do sad nije imao priliku sudjelovati u vlasti i mi ovim putem samo ponizno tražimo priliku, ništa drugo. Ako želite dati priliku ovom sjajnom čovjeku i istinskom domoljubu, zaokružite broj 1 na listi broj 5 u jedinici broj 4, Mario Radić. Da živim tamo, zaokružio bi glas vas koji volite Bujicu, treba pripasti Mariju Radiću. Gospodine Dujmoviću, hoće li desna smetala pokraniti račune istinskim domoljubima, a zapravo učiniti sretnim Pupovca i Plenkovića? Pa da, mislim da bi ljudima trebalo malo bolje objasniti ko ne prati to tako detaljno. Dakle, hrvatski izborni sustav je takav da po takozvanoj Dontovoj metodi svi glasovi ispod 5% idu prvome ili drugome. Kako će u svim izbornim jedinicama, gotovo u svim, vodi ili HDZ ili SDP, vi ako dobijete 2,5% i ne uđete u sabor, tih 2,5% ide prvome. Prvi je HDZ ili SDP. Dakle, vi ćete zapravo, ako niste htjeli ići zajedno sa Domovinskim pokretom, kao neka stranka, recimo HSP, ne želite ići s njim. U redu, mislite da ćete ići sami. Vi ako ne uđete, gdje god ne uđete, na kojoj god listi ne prođete, gdje god dobijete 1,5-2%, to sve ide prvome. Dakle, ide Pupovcu. Ili ide Milanoviću. Dakle, odgovornost birača koji glasaju za male stranke za koje je izvjesno da ne mogu preći prag je ogromna. Vi jačate zapravo Stanimirovića i vi onemogućavate Domovinskom pokretu koji je jedina, da je neka treća stranka, ja bih rekao neka treća stranka, oni su jedini 24 sata prije izbora tu koji mogu Plenkoviću reći dosta ove politike. E, ali i DIP jača Stanimirovića, jer kao što smo danas saznali, zabranjen je plakat Domovinskog pokreta na kojem s jedne strane su okupacijski gradonačelnik Vukovara Vojislav Stanimirović, Milorad Pupovac i njihov koalicijski partner Andrej Plenković, a s druge Damir Markuš, Stipe Mlinarić i Tomislav Josić, branitelji Vukovara, dragovoljci obrane Vukovara, ljudi koji su izgubili članove obitelji, bili ranjavani, prošli logore. Narode, ako vi nakon ovog kažete da ste za ovo lijevo, a ne ovo desno, onda nije nešto u redu s vama, idite pa se liječite. Ma ne, ono što je važno reći, Vojislav Stanimirović nije neki dobročudni djedica koji uzgaja paradajz u okolici Vukovara. Taj čovjek je jedna od ključnih figura SDSS-a dan danas. Isti taj čovjek koji je rekao da je palo posljednje ustaško uporište kad je pala Vukovarska bolnica, danas je aktivni, vrlo važan član SDSS-a. I sad ja čitam u tom Nacionalu Plenkovića, koji objašnjava kao desnica ne razumije šta su manjine, zaboravili su ko je bio Juzbašić i kako je Tuđman s njim surađivao. Uspoređivati Juzbašića, Srbina koji je bio ministar u Tuđmanovoj vladi, u ratu,
sa Vojislavom Stanimirovićem, koji je istom tom ratu, za isto vrijeme dok je Juzbašić, Srbin, ministar u Tuđmanovoj vladi, rekao da je palo zadnje ustaško uporište. Dakle, on stvarno misli da su baš svi idioti. Pa šta ne užme Peđu Mišića? No dobro, idemo sad još malo uzrujati jugoslavensku ljevicu i njihove pokrovitelje, bilo da se skrivaju u Plenkovićevom krilu ili u Milanovićevom krilom, jednim osobno meni sjajnim i dragim spotom. Samo ljubav. Nek ljubav pobjedi, a kandidata koji je zlatan u prvoj izbornoj jedinici ima Domovinski pokret. On je na mjestu broj 2, listi broj 6 i zove se Zlatko Hasanbegović. Prvo ćemo vidjeti taj spot koji je mnoge naljutio, jer glas i staz za Hasanbegovića spot dala je Urška iz Možemo. Sviće, vijedi ova noć i zagrljaja moga na fronti moraš poć. Ali ma gdje bio s tobom je i mjesec naš i zvijezde sve i znaj da čekam te. Čovjek koji ne priznaje antifašizam. Čovjek koji je potpuni anonimac u hrvatskoj kulturi. Čovjek koji zagovara najstrašnije moguće stavove. Ne možete to hrvatskoj kulturi dozvoliti. Sanjam tvoje oči, tvoje osmijehe. Sanjam tvoje lice, tvoje cijelove. Tebe noće sljube zvijezdice i mjesec naš. I krijesnice, i noći da me gri, i noći da me gri. Neka moja pjesma tebi snage da, i znaj da samo tvoja, tvoja ja sam sva, nikome te ne dam voljeni i sretni. Fašizam. Čovjek koji je potpuni anonimac u hrvatskoj kulturi. Čovjek koji zagovara najstrašnije moguće stavove. A taj strašni po Urši Raukar iz sadašnjih vremena, ne iz 90-ih kad je pjevala ponosno Lili Marlen, je sad na Kazališnom trgu i pozdravljam doktora Zlatka Hasanbegovića. Gospodine Hasanbegoviću, dobra vam večer. Eto, jeste li spremni za ponovni ulazak u Hrvatski državni sabor? Ponovo, ako bude potrebno, i postati ministrom kulture? Hoćete li nastaviti tamo gdje su vas prekinuli kada ste zamalo dokinuli dotacije Miloradu Pupovcu, njegovim novostima i svima onima koji su zapravo protiv hrvatskog duha, hrvatskog identiteta i hrvatske kulture? Dobro večer, pozdrav vama, vašem gostu. Kampanja je bila kratka, zapravo je nije ni bilo na pravi način. To nije slučajno, to je bila jedna medijsko-politička operacija koja je trebala zamagliti bit onoga o čemu se odlučuje na
ovim izborima. Mislim da smo i putem vaših emisija i svim svojim javnim nastupima uspjeli to razjasniti. Zapravo pohvalio bi vašega večerašnjega gosta. Naše političke poruke, mislim nas kandidata na izborima, su više manje svima poznate. Zapravo potrebno je još jednom hladno, neovisno, analitički objasniti ključnu pozadinu ovih izbora i ključne manipulacije koje obilježavaju podzemnu propagandu, a posebice onu o tome, ona je puštana iz oba tabora, iz vlade POP, Plenković Obuljen Popovac, iz tabora Zorana Milanovića i njegove političke nahočadi, a to je da se u pozadini sprema buduća vlada takozvanog nacionalnog spasa, tako se inače zvala vlada generala Milana Nedića u Srbiji u Drugom svjetskom ratu, i da će njoj pristupiti i Domovinski pokret. Naravno, to je potpuna budalaština, to bi bio protuprirodni blud, to je svakome jasno, i u konačnici može li mene itko na ovom svijetu zamisliti u vladi s figurama poput Ratimira Čačića, Mrak Taritaš, Milorada Pupovca i sl. Gospodine Hasanbegoviću, evo, pitat ćemo otvoreno ovdje čovjeka kojeg ste pohvalili kao vrhunskog analitičara. Gospodine Dujmović, vi ste iz Gračana, normalno, gdje će novinarska elita nego u Gračane, kak i treba biti. Hoćete li dati svoj glas Zlatku Hasanbegoviću? Apsolutno. Pa mislite da imam izbora glasa za bilo kog drugog? Ja najbolji hrvatski ministar kojeg će se pamtiti, nažalost samo u jednom iskečku vremena, nije imao jedva par mjeseci i uspio je napraviti čudo. Sanjam jedan mandat kulture na čelu sa Zlatkom Hasanbegovićem. Možda ga i dosanjamo. Opet se vraćam na to. Ako Hrvati u srijedu razumiju, pogotovo ovi rubni koji bi glasali za neke desne stranke, pomozite, pomozite sebi da bi pomogli DP-u da lupi šakom po stolu i veli dosta je Stanimirovića i likova koji se vesele kad padne Vukovarska bolnica. Gospodine Hasanbegoviću, za kraj, eto, Dujmović kaže da će zaokružiti broj 2 na listi broj 6, Domovinski pokret, Zlatko Hasanbegović. Danas je potpora stigla i od Tuđmanista, od Aralice, od Olujića, akademika Pečarića, nisam rekao i akademika Aralice i ostalih. Koliko to za vas znači i kakva je vaša poruka, evo, 2 dana prije izbora i svega nekoliko sati prije izborne šutnje? Naravno da mi to znači, potporu tih ljudi sam imao i tijekom moga ministarskog mandata. Biračima mogu parafrazirati gospodina Dujmovića, pomozite sebi, time ćete pomoći Hrvatskoj. Pozivam sve da izađu na izbore. Moj program je zapravo bio jasan, moje ime i prezime. Moje javno i političko djelovanje je moj program i pozivam birače ne samo da izađu na izbore, već da u svim izbornim jedinicama koriste i svoju mogućnost preferencijskog glasa, da osim liste za okruže i konkretno ime i prezime bilo kojeg kandidata kojeg žele da ih zastupa u Hrvatskom saboru. Gospodine Hasanbegoviću, imate i moje srce, imali bi i moj glas da živim u prvoj jedinici, živim u drugoj, pa ću ga dati tamo Domovinskom pokretu, ali da živim u centru grada, ja sam do Tepenec, pa sam iz Sesveta, ali tamo vas silno vole. Hvala vam lijepa, želim vas svu sreću, bio je to Zlatko Hasanbegović, zaokružite broj 2 na listi Domovinskog pokreta, listi broj 6 u prvoj jedinici, a da ponovimo gradivo iz četvrte jedinice. Danas je najbolji trener Hrvatske nogometne lige, pravi frajer iz Osijeka, veliki sportaš, sjajni Hrvat, pošten čovjek, Zoran Zekić.
podržao Marija Radića, Domovinski pokret Osječko-baranjske županije, fotografiju potpore objavio je na svojim službenim stranicama. Pa ako je Zeki uz Radića, onda je vi zaokružite broj 1 na listi broj 5 Domovinskog pokreta u 4. izbornoj jedinici. Ovo je, vjerujem, pobjednička fotografija koja će obilježiti izbore. Dujmović je žrtva, kao i onaj plakat. O tome na kraju, nakon spota pravog lidera hrvatske politike, a to je Mario Radić. Za kraj, to je i moja poruka, i onda se kratko vraćamo u studio. Određivati kako ćemo se pozdravljati, koji ćemo zastava mahati i kakve ćemo pjesme pjevati. Ustani i ostani. Domovinski pokret je stijena u kojoj će se razbiti vaše jalove politike. Domovinski pokret nije ni Milanovićeva, ni Plenkovićeva igračka. Prvo nek zasuču rukave, pa zarade koju kunu, pa onda nek troše te kune. A ne da te kune koje mi zarađujemo troše na knjige krajine i protuhrvatske filmove. To je korupcija o kojoj oni toliko govore. I ona ih najviše povezuje. Našu djecu. Ne namećite nam rodnu ideologiju. Nemojte nas vrijeđati lažima o tobože nebrizi za naše voljene žene. Pobijediti na izborima, to je naš sveti cilj. I onima koji govore da ne možete, nemojte vjerovati. Ustanimo i ostanimo. Crven, bijeli, pravi. Vrijeme je za Domovinski pokret. Crven, bijeli, pravi. Domovinski pokret. Patite dušmani. Za Radića spremni. Gospodine Dujmoviću, na kraju nije stradao ni plakat. Čujem da vam otkazuju u Makarskoj pod Nobiokova, gdje su Ostoja Rankovića didovi ratovali protiv Hrvatske države, tribine. I to dva puta. Dakle, evo apropo tribina, ali samo jednu rečenicu prije toga. Vidite, dok je Plenkovićeva vlast uspjela izbaciti 300.000 Hrvata van, i o tome nikakvih, nema, niko se ne osvrće na to, Domovinski pokret obećava, i to pod točkom 2, gotovo najvažnije, ministarstvo useljeništva. Do te razine su te razlike zapravo između tih pogleda. Ali vratimo se na tribine. Dakle, i Radićeve tvrtke, nećemo sada reklamirati ovdje je to zabranjeno, ali njegove tvrtke dovode ne Nepalce, ja nemam ništa protiv nikoga, niti Pakistance, nikog, nego Hrvate iz Argentine da rade ovdje, da dobiju stan, posao, plaću, da uče jezik, da se vrate od domove. Apsolutno. Dakle, u četvrtak, odmah nakon izbora, evo me u Splitu, na Brdima, dvorana Župe na Brdima u 20 sati, Ivica Marijačić
i moja malenkost promocija knjige. U petak dva puta mi je Makarska otkazala dvije dvorane. Najprije bi odobrili, Pošten svijet vam kaže možete, onda oni čekiraju, tako da se otkazuje tribina 19. u petak. A Nepošten kaže možemo. Tako je, tako je. U nedjelju 21.4. u 20 sati Šibenik, Franjevački samostan, crkva nikad ne izdaje, tamo su mi uvijek otvorena vrata, Franjevački samostan, župa Svetog Ante Padovanskog na Šubičevcu, ponovo Ivica Marijačić i ja. Tjedan iza, moram i to spomenuti, 26.4. petak, promocija knjige u Ljubuškom, tamo smo Igor Vukić, Ivica Granić i ja. Iza toga dva dana, 28. u nedjelju u Tomislavgradu, u podne. U ponedjeljak 29.4. Dubrovnik, to je predivna dvorana Ivana Pavla II. Na samom ulazu u Stari grad. Opet Igor Vukić, Ivica Granić i ja. I 27. travnja smo u Mostaru. U svibnju sam u Puli, ali to bi neki drugi put. O tome uvijek, jer ćemo vas kolega pratiti do kraja. Pratimo i sad ćemo uvesti novi poseban blok. Kao ono u župama. Vi bi mogli ko svećenik župne obavijesti. Dujmoviće, obavijesti Dujmoviće. E, tako, obavijesni kutak. Budemo i škreblice uveli ako treba. Malo se šalimo. Ja i senior kolega se toliko volimo. Biće dosta župne obavijesti. Evo vidite kako je moguće da se ta desnica na politici, tam se grebu neki mali. A veliki, barem u novinarstvu se ja mali. Evo vidite, da je bar HSP ko ja mali. A vi veliki domovinski pokret. I da su oni koja ja bi se odmah dogovorio s vama, znate. Možda im ne daju. Oni veći. Tako je. Hvala Dujmoviću, bili ste vama izuzetni hvala. Kao i uvijek. Vama hvala. Mi ćemo pratiti i najavljivati ovo. Šalu na stranu, čovjek radi dobar posao i zato valja i probiti ponekad termin. U srijedu, u vrijeme Bujice, će biti na rasporedu Zean televizije i nekih drugih emisija poseban predizborni program. Mi ćemo u petak analizirati izbore u Bujici i za kraj samo ću reći izađite na izbore i bit ću vrlo suptilan kao i uvijek. Crven, bijeli, pravi, domovinski pokret, a sve ostalo je bullshit. Doviđenja.